Poštovani gledatelji, dobar vam dan, dobrodošli u još jedan podcast portala Otvoreno. Danas sam je u gostima profesor Stjepo Bartulica. Dobar dan, dobrodošli. Hvala na pozivu, dobar dan. Profesor Bartulica, povratnik je iz Sjedinjenih Američkih Država, u Hrvatskoj je došao 92. davne 92. Trenutno predaje političku filozofiju na Hrvatskom katoličkom sveučilištu i predsjednik je Centra za obnovu kultura. Proteklih 10 godina sudjelovao ste kroz Centar za obnovu kulture u raznim događajima u Hrvatskoj. Mm-hmm. Sad ste i nositelj liste Domovinskog pokreta u 6. izbornoj jedinici. Kako ste se odlučili run for the office, kako Amerikanci kažu? Da, to je bila velika odluka i hvala na tom pitanju. Dugo pratim zbivanja ovdje u Lijepoj našoj i uvjeren sam da je vrijeme za ovakav angažman. Prvi put sam se aktivirao na ovaj način u političku utakmicu kao kandidat. I to me s jedne strane veseli, vidim velike mogućnosti da se stvari postave kako treba, a s druge strane jest to malo dodatni stres. Ja sam u zadnje vrijeme radio kao profesor na sveučilištu, volim raditi sa mladima, pa i naš Centar za obnovu kulture radi na formaciji mladih lidera, imamo tu akademiju i redovita zbivanja, tako da ovo je sve za mene novo, ali mislim da Hrvatska ne može nastaviti na ovaj način. Mora i može bolje. Ova stabilnost koju stalno ističe premijer Plenković zapravo znači ekonomska stagnacija. Obišao sam veliki dio ove 6. izborne jedinice i vidim pasivne krajeve, vidim poluprazna mjesta bez ljudi. Tako da naš model upravljanja je zakazao, nije dobar i to trebamo hitno promijeniti i trebaju gledatelji znati da članstvo u Europskoj uniji nužno ne znači prosperitet. I dalje ljudi odlaze, čak je na neki način sad lakše mnogima otići iz naše zemlje i pronaći posao i sreću drugdje. Tako da ako ne promijenimo naš sustav i način vođenja politike, ne čeka nas dobro vrijeme. Odlazite na izbore sa Domovinskim pokretom. Domovinski pokret u posljednje od svog dana osnivanja trpi velike kritike. Kažu, vraćate fašizam, mrzite nacionalne manjine, prozivaju vas za čak da mrzite žene, da ste šovinisti. Da, to je nonsens i sigurno medijsko okruženje nije nam uvijek sklono, to smo i očekivali. Što se tiče manjina, nositeljica izborne liste u 8. izbornoj jedinici je Carla Conta, ona je članica talijanske zajednice u Rijeci i žena i majka 4 djece. Imamo i ženu na čelu liste u 4. izbornoj jedinici, u 10. Mnoge su istaknute žene na našim listama, tako da to prvo dijela nam pokazuju da zapravo privlačimo istaknute žene, a ne da imamo išta protiv žena, ne daj Bože. Što se tiče manjina i ovo pitanje gospodina Pupovca i njegovog načina, tu vidimo problem, način kako on zloupotrebljava položaj manjinskog zastupnika i puno toga radi što nije po mom uvjerenju u interesu srpske zajednice. Prema tome, to je legitimno kritizirati i to smo radili u ovoj kampanji i ja sam svjestan da čini mi se preko 10.000 branitelja srpske nacionalnosti su sudjelovali u obrani Hrvatske. Prema tome, ništa kapa dole, nemamo ništa protiv ikoga, ali način kako se biraju i predstavljaju nacionalne manjine u političkom životu nije dobar i nije dobro što je ova vlada zapravo pokazala srednji prst referendumskim inicijativama. To je bila jedna, rekao bi, jedan pokušaj da se promijene stvari koje se trebaju promijeniti. Prvo Istanbulsku konvenciju koja nije nam trebala i ovaj pravedni izborni zakon.
to je završilo kako je završilo i ljudi nisu zadovoljni. Zbog čega bi se bojali naroda? Imamo slobodnu državu zahvaljujući referenduma iz 1991. godine. Prema tome, ja tu čvrsto stojim na strani, rekao bi tako, običnih ljudi koji žele više utjecati na političke procese. S druge strane, dakle, ovo su većinom bili napadi s ljevica, ali ima i s desnice, baš s radikalne desnice. Vas su prozivali zbog suradnje sa višim profesorom, sa višim predsjednikom Republike Ivan Josipovićem, pa su vas nazvali udbašom, ako to je ono onak najveći napad. To nisam pročitao, to to ste pronašli. Ja sam više puta o tome javno govorio. Dakle, da demistificiram tu cijelu stvar, ja sam posve neočekivano pozvan od strane bivšeg predsjednika da se angažiram kao njegov savjetnik za vjerska pitanja. Znači, to je jedno usko područje. On je znao moj svjetonazor i kako gledam na stvarnost i hrvatsku prošlost i o bivšoj Jugoslaviji i slično. Nisam nikad to tajio. I sam sam bio pomalo na prvu ruku skeptičan prema tome, ali sam prihvatio njegov poziv i na kraju vjerujem da je Hrvatska ipak imala korist od toga. Ja sam na najbolji način ga savjetovao tim pitanjima, nisam svaki dan sudjelovao na sastancima, nisam bio u njegovoj kampanji itd. I podsjetit ću gledatelje da u to vrijeme, nasuprot njegovim stavovima, zalagao sam se za ustavnu definiciju braka i to javno. Tako da napada i na njega. Prema tome, on je dobivao kritike, neki novinari su rekli da sam uljez na Pantovčaku i tako dalje. Ja radim uvijek po savjesti, mogu razgovarati i s svima, znači sa ateistima, agnosticima, nisam zatvoren čovjek. Međutim, ove kritike sa desnice su pomalo smiješne. Znači, ja bih postavio pitanje gdje su ti kritičari bili kada su tu bile teme na dnevnom redu od zdravstvenog odgoja do referenduma o braku. Ja nisam šutio i ljudi znaju vrlo dobro što mislim. Bili ste savjetnik Tihomira Oreškovića. Sad svako s malo ove udaljenosti, kako gledate na njegovu vladu? Pa, to mi je bilo kratko, ali i dragocjeno iskustvo. Premijer Orešković je tada bio outsider, nije dio političkog establishmenta, pokušao je na novi način upravljati javnim financijama, mislim da je krenuo dobro. Htjeli smo uvesti novi način gledanja na interese poreznih obveznika. Znate, u našoj državi se vrlo neracionalno troši novac. Mi smo ulazili u pitanje javne nabave i druga pitanja. Tu su nastali brzo pritisci. Znači, neću ništa uljepšavati, ali kad gledam unatrag, rekao bi da to je bio pokušaj da se stvari promijene. Moguće je da se mijenjaju. Ja sam uvjeren da ovaj angažman nije uzaludan, da se može Hrvatsku mijenjati na bolje, ali establishment reagira kako reagira. I ta vlada, nažalost, je završila prerano. HDZ je zapravo bez presedana u novijoj povijesti srušio vlastitu vladu. Imamo što imamo. Gospodin Orešković je brzo se snašao u poslovnom svijetu. Ali, kažem, moje viđenje, vidio sam i kako funkcionira Evropska unija na toj razini. Pratio sam ga na sastancima po svijetu i u Briselu. Tako da to iskustvo želim sad, naravno, primijeniti u novoj ulozi. Ako ništa, mogu samo primijeniti da gospodin Orešković koristio PowerPoint za razliku od Bera sa ovim papirima. Da, nije imao stotine stranice papira kod sebe, da. Više puta ste odbili bilo kakvu koaliciju upravo sa SDP-om. Znači, to je moj stav. To je moj stav. To nema ništa, pa, što je normalno. Gospodin Beljak je strateški partner koji izražava žaljenje da nije Budba više ljudi ubila u inozemstvu. Možda je mislio na moje roditelje. Da. Međutim, pojavili su se u medijima napisi da se sigurno da je već dogovoreno, ekskluzivno se saznaje, danas su dosta medija prenijele takve vijesti, dakle, kao da se Domovinski pokret dogovorio s HDZ-om i da imaju 3 ili 4 ministarstva. Kako je? Evo, mogu vam, kolega Marijan, mogu vama ekskluzivno reći da to nije točno. Dakle, Domovinski pokret
vidi Andreja Plenkovića kao dio problema, ne dio rješenja. Ne dio rješenja. Tako da kakav god bio ishod ovih izbora, vjerujem da će biti rezultat dobar za nas. Čeka Hrvatsku jedna faza neizvjesnosti, ne znam što će biti. Međutim, da je postignut dogovor nije istina, jer to je više u sferi medijskih špekulacija i tako dalje. Sigurno, prilično je sigurno da neće se moći stvoriti stabilna većina bez nas. Bez nas. Znači, za mene je mogući dogovor sa SDP-om nezamisliv, a sa HDZ-om oni će sami morati raščistiti da li će biti dalje taoci ambicije gospodina Plenkovića. Cijeli nacionalni stožer se njime bavi, njegovim ponašanjem i na neki način ga pokušava u zadnje vrijeme opravdati. To naša javnost vidi. Što će biti, ne znam. Ja bih ostavio to za nakon 5. srpnja, ali dogovor, mogu jamčiti, ne postoji. Jedan put ste spomenuli da vam je politički uzor, jedan od političkih uzora, bivši pokojni predsjednik SAD-a, Ronald Reagan. Da. Zašto? Pa, evo, ja sam tada stasao kao mladi čovjek koji tijekom 80-ih prvi put uočio da politika postoji ono oko mene. I to je bilo još vrijeme hladnog rata. Predsjednik Reagan, bivši i pokojni, bio je bivši glumac, nije bio karijerni političar i bio je vrlo duhovit čovjek, uvijek vedar i optimističan i jako je dobro komunicirao. Imao je taj dar, sa lakoćom je komunicirao s ljudima. Ali to ne znači da nije imao čvrsta uvjerenja. I on je znao da Zapad može srušiti komunizam. Nije htio samo suživot sa Sovjetskim savezom. I velikim dijelom zbog njega, ali i svetog Ivana Pavla II. Mi smo danas slobodna zemlja. Komunizam u Europi se urušio. On ne nestaje tako lako. Samo vidimo stanje u Kini. Pa vidimo da komunisti ne daju tako lako vlast. Imamo radničku frontu koja se I ovdje imamo radničku frontu koja želi se vratiti, ne daj Bože, na vlast. To bi bila katastrofa. Prema tome, Reagan je za mene uzor u smislu da je uvijek branio i zastupao čvrste stavove, ali ja mislim da je bio svjestan da postoji nešto što je i važnije od politike i prijateljstvo i, ako hoćete, neke vječne stvari koje nadilaze svakodnevnu politiku. Tako da je on ostavio duboki trag u američkoj kulturi i evo, ja sam kao tinejdžer njega pratio i ostao mi je u vrlo lijepom sjećanju. Može li se onda njegova neka ekonomska, recimo, politika preslikati u Hrvatskoj? On je ipak bio za manju državu i veliki boom je američko gospodarstvo tada imalo, upravo jer je on smanjio poreze i slično. Ja vjerujem čvrsto u neka univerzalna načela. Znači, kad čujem argument da je funkcioniralo u Americi, neće nužno kod nas, mislim da to nije istina, da neke stvari se mogu primijeniti. Mislim da nama treba više ekonomskih sloboda, manje države, ne treba država upravljati Podravkom, nije Čokolino strateški proizvod. Znači, treba država dobro raditi ono što mora raditi, prije svega pravosuđe, zaštita granica i slično. Vidimo što se tiče pravosuđe da ne radi dobro svoj posao, a previše se miješa u ekonomiju. Sanjam Hrvatsku da bude zaista slobodna zemlja u punom smislu te riječi, da ima slobodnu ekonomiju gdje oni koji su odgovorni i marljivi budu uspješni i njihov rad se nagrađuje i da političari manje utječu na one koji će biti dobitnici i gubitnici na tržištu. To nam treba i na kraju krajeva želim zemlju gdje uspjeh ne ovisi o stranačkoj iskaznici. Ok, hvala vam puno. Hvala vama, hvala vama. Dragi gledatelji, to je bilo to profesora Stjepe Bartulice. U nedjelju su izbori i iskoristit ću samo ovu priliku reći. Po prvi put u hrvatskoj povijesti, u zadnje 30 godina sigurno, imamo priliku izabrati između jako puno
na ja način, sve su kvalitetnih lista i stranaka i političkih poruka. Nemamo, sigurno nemamo opravdanja, osim korone, naravno, ali maskica na lice, vaša olovkica, dezinficijens u džep, izađite na izbora, imate priliku, možete birati između komunista, radničke fronte, koja je krajnje lijevo, imate na krajnjoj desnici, imate centar lijevi i desni, imate konzervativce u Domovinskom pokretu, liberale u koaliciji centra. Izađite, birajte, jer na jesen nas čeka pakao. Slažem se. Hvala vam puno. Hvala vam. Hvala vam.